skeptični prema izvješćima o zločinima ruske vojske? Nisam skeptičan, nego nemam pojma. U ratu, posebno ratu u kojem ti ne sudjeluješ, jer kad sudjeluješ u ratu, informacijski je sve dopušteno, kad si ti napadnut. Kad se radi o drugima, maknut se sa strane i čekat i vidjet koji zaključak. Govorili ste istaknuli da zapravo u povijesti, ne pamtimo, nove povijesti Europe, da su dvije demokratski razvijene države napale, zaratile jedna s drugom. Mm-hmm. Ovdje ipak imamo da nisu zaratile jedna s drugom, nego da je jedna napala s drugom. No, prosite, nijedna od tih država nije baš demokratska. Ni Ukrajina nije demokratska. Da je, počela bi pregovore s Europskom unijom, je imala neki status. Dakle, što ćemo reći, da Ukrajina je ista kao Hrvatska ili Rumunjska? Nije ista. Ali dakle, to ima veze s napadom Rusije na Ukrajinu, dakle, ili Ukrajina odgovorna zato što nije demokratski, onako demokratski kako mi to poželi. Dakle, opet fantazirate i to je tako, to je vaše pravo. Dakle, Rusija sigurno je demokratska država, nažalost nije bilo ni Ukrajina. Dakle, za takvu vrstu sukoba dovoljno je da je jedna država autokratska, dobro. A druga država kao Ukrajina, recimo, nije imala kišobran, nije imala zaštitu. Ali kad su, recimo, države Hrvatska i Mađarska, različita, onda ta opasnost praktički ne postoje. No, to kao nije jasno što govorim. Ili recimo Austrija, Slovenija. Mogućnost rata između tih dviju država ne postoje. Dakle, za tango je uvijek potrebno dvoje, za rat je dovoljan jedan.